Pulski dječji dom Ruža Petrović dobio je donaciju vrijednu 20 tisuća kuna koju su im danas uručili predstavnici mjesnih odbora Medulin 1 i Medulin 2. Kako se rodila ideja za ovu humanu gestu mještana općine Medulin i na koji su se način prikupljala sredstva za donaciju, u prilogu koji slijedi. Donacija je stigla zajedno s tortama i kamionom tvrtke preko koje je nabavljena. Riječ je o opremi koju su u dogovoru s donatorima čelni ljudi doma sami izabrali, pritom ne krijući zadovoljstvo što su je dobili. Prvo, prezadovoljni smo kada nas je kontaktirala općina Medulin i rekla nam da će imati neku humanitarnu akciju, da bi htjeli donirati dom. Naravno, mi smo to obje ručke pristali, ali jako su nas iznenadili iznosom koji su prikupili. I onda smo smišljali zapravo što bi nama bilo potrebno. U ovom trenutku to su opreme za dnevne boravke za ženske odjele i jedan dio će ići za ove dečke. Tako da se ovim putem u ime djece i dječjeg doma zahvaljujemo općini Medulin i svima koji su donirali i usrećili našu djecu. Vrijednost donacije je 20 tisuća kuna, a visina prikupljenog iznosa iznenadila je i same organizatore. Ideja za nju rodila se tijekom prošlogodišnjeg adventa, kojeg su mjesni odbori Medulin 1 i Medulin 2 organizirali na Medulinskoj placi. Razmišljali, ajde idemo neko dobro djelo učiniti. I jednostavno došlo ono samo od sebe da idemo za dječji dom. Djeca su, to su nam najvažnije biće na svijetu. Išli smo za njih, zvala sam ravnateljicu i ona je to objeručke prihvatila. I onda smo i mi tako, i svi koji su dolazili na advent, svi su bili zadovoljni sa idejom i svi su od srca darivali. A najviše se zahvaljujem su mještanima općine Medulin, jer da njih nije bilo, da oni nisu došli na advent i darivali, ne bi mogli ovo ništa napraviti. Organizaciju prikupljanja sredstava za donaciju od strane medulinskih mjesnih odbora pohvali i zamjenik načelnika općine Medulin Damir Demarin. I veliko hvala i za humanitarni aspekt cijele akcije i organizacije ovog adventa koji je stvarno omogućio ljudima koji žele pomoći, evo u ovom slučaju Dom Ruže Petrović, a i potencijalno drugih godina i drugim institucijama, ako ne opet Dom Ruže Petrović, jer čujemo da imaju potrebe konstantno. Ovo je ujedno i, kako bi rekli, stimulacija i poziv na sve druge da se uključe u ovakve i slične evente. Općina će uz ovakav iskaz dobre volje uvijek stati iza svakoga. Inače, dječji dom Ruža Petrović skrbi o 40 djece, od kojih je polovina njih na smještaju, a dio njih na poludnevnom i cjelodnevnom boravku, dok je nekoliko djece smješteno u stambenim zajednicama. Trenutno je, kaže ravnateljica, ustanova u fazi transformacije s ciljem pružanja usluge diljem Istre.